Dakle, prvo pozdravila bi vas naravno u ime gradonačelnika. Drugo, htjela bih reći da imam osjećaj, on je zapravo stvaran, utemeljen je u činjenicama, da svaki dan, svaki drugi dan govorim o nasilju nad ženama u ovom društvu i to potaknuta novim i novim i novim slučajevima. Dakle, pred dva dana smo bili pred ministarstvom, prije tjedan dana smo govorili o slučaju silovanja u Osječkoj bolnici, prije osam dana smo govorili o novom femicidu. U ovoj godini svaki mjesec je žena ili ubijena od strane bivšeg ili sadašnjeg partnera ili je bio težak pokušaj ubojstva vatrenim oružjem. Dakle, to je jednomjesečno. U takvom društvu, samo da svi to osvijestimo, u takvom društvu mi odgajamo naše djevojčice. U društvu u kojem jednomjesečno sa dnevnika glavna vijest bude da je ubijena žena. U mnogim od tih slučajeva, gotovo svim, institucije da su odradile svoj posao za kojeg već imaju zakonski okvir. Da su ga odradile, da su prepoznale nasilje, da ga nisu tolerirale i da nisu štitile nasilnika. Dakle, ne samo da ga nisu sankcionirale, nego ga u mnogim slučajevima aktivno štite. Da to nije bilo tako, nasilje se moglo spriječiti. Ovako, naše institucije šalju aktivnu, jasnu i glasnu poruku žrtvama da šute. Ako pogledate na dnevniku vijest da je žena ubijena nakon što je prijavila nasilnika, nakon što je on bio na sudu i onda je došao i ubio ju, koja je to poruka ženama? Da šute. U tom je stvar. Ista je stvar sa osječkim ginekologom, gdje se žena izložila, prošla kroz mučno suđenje. Čovjek je osuđen i nastavio je raditi. Koja je to njoj poruka? Da šuti. Dakle, što se tiče zakonskih izmjena, poručujem ministru zdravstva, poručujem vladi, mi smo uložili. Kažu, treba im bolji zakonski okvir da se ovaj slučaj iz Osijeka ne bi ponovio. Evo, imaju ga, na dnevnom redu sabora im je, nek ga stave na dnevni red tjedni, nek dođu, nek raspravljaju, izglasat ćemo ga. Dakle, ne trebaju, Beroš je najavio te izmjene, evo, napravili smo to između njega, umjesto njega, tamo su, možemo ih izglasati, što se nas tiče, već idući tjedan, pa nek pokažu da imaju stvarne volje, da se takvi slučajevi, da se godinama štiti liječnik koji siluje na radnom mjestu, više ne mogu ponoviti. Hvala.